Danas u Čapljini u organizaciji Automoto Saveza u BiH i Autokluba Čapljina imamo natjecanje pod nazivom Sigurno u prometu za učenike osnovnih škola. Okupili smo 13 škola sa područja Hercegovačko-neretvanske županije. Imamo natjecanje koje je sastavljeno od teoretskog dijela i praktičnog dijela vožnje bicikla. To je jedna akcija koja služi za razvijanje vještina i za edukaciju djece u osnovnim školama da bolje sudjeluju u prometu.